Na Riječkom sveučilištu danas su prvi puta promovirane specijalistice glume, medija i kulture, koje su završile dvogodišnji poslijediplomski studij gluma, medija i kultura pod vodstvom Rade Šerbeđije. Bilo je interesantno sada dobiti tako već gotove ljude, obrazovane, akademski obrazovane, jeli, koji su završili već neke studije, to iskustvo od rada 2 godine na posebnim stvarima. To znači ne samo glumi i scenskom govoru koji smo mi osnovali, s tim što smo imali taj poseban studij scenskog govora na engleskom jeziku, gdje su predavali američki profesori koji su nam dolazili iz Amerike. Pored redovne nastave, studentice su tijekom dvogodišnjeg studija sudjelovale u nekoliko predstava koje su na studentskim festivalima osvajale nagrade. To je jedan posebna vrsta rada gdje smo od početka bili usmjereni u tome kako se stvara kazalište. Znači ne samo kako se formira glumac i na koji način, nego kako se uistinu stvara pravo kazalište. Suvremeno kazalište, moderno kazalište i uloga glumca u njemu. To je jedno potpuno novo polje za mene, posebice kod profesora Šerbeđije. Kad on predaje, to su onda neke nove dubine i visine. A kažem opet, za mene posebno jer se time nisam bavila prije. I sve drugo, način studija koji je alternativni u odnosu na ove klasične, dakle profesori iz stranih zemalja, drugačiji način predavanja, izvođenje predstava na drugačijim mjestima i tako, to je sve doprinijelo jednom bogatom iskustvu. Studiranje je bilo bogato iskustvo, kažu studentice, a sada ih čeka sudbina svih diplomiranih studenata, potraga za poslom. Šanse za posao su u Hrvatskoj, bez obzira gdje smo diplomirali, na bilo kojoj od glumačkih akademija, odnosno dramskih akademija, su tako. Znači, ovisi sve i o vlastitom angažmanu, o vlastitom trudu. Uz Valentinu Lončarić i Dinu Denisovu danas je na sveučilištu promovirano još 6 studentica koje su stekle naziv sveučilišna specijalistica glume, medija, kulture. To su Martina Biljan, Jelena Graovac, Denis Krinčić, Jelena Mesar, Nina Sabo i Marina Stanger. U međuvremenu studij gluma, medija, kultura na Riječkom sveučilištu postao je diplomski studij.